Prije mjesec dana završeni su radovi na povećanju energetske učinkovitosti zgrade Zavoda za javno zdravstvo Osječko-baranjske županije u Krežminoj ulici. Njihova vrijednost iznosila je oko 1 milijun kuna, a novac je osigurala županija putem natječaja Fonda za energetsku učinkovitost i zaštitu okoliša. Radovima smo apsolutno zadovoljni, urađeni su prema pravilima struke, prošao je nadzor, sve je napravljeno kako treba. Kao što je župan spomenuo, rađena je kompletno fasada, kompletno krovište, veći dio stolarije, izvoz stolarije i rađeni su radovi na radijatorima na grijanju. Termoventili su ugrađivani i sve u svemu očekujemo pozitivne efekte na režijama koje nam dolaze tijekom sljedeće sezone. Završene radove na vanjskoj ovojnici zgrade zavoda obišao je danas i župan Osječko-baranjski Vladimir Šišljagić, koji je istaknuo kako je iznimno zadovoljan cjelokupnom djelatnošću ove ustanove. Kazao je kako je Osječki zavod najbolja, najopremljenija i kadrovski najstručnija ustanova tog tipa istočno od Zagreba, te oslonac KBC u Osijek za djelatnosti zdravstvene ekologije. Ja moram samo zaključiti da stvarno cjelokupnom djelatnošću Zavoda za javno zdravstvo Osječko-baranjske županije sa stupnjem opremljenosti, nemojmo zaboraviti prostorne jer još jedan objekt na Drinskoj ulici, dakle možemo svi biti izuzetno ponosni. Posljednjih godina značajna su sredstva uložena i u opremanje i modernizaciju zavoda, što je omogućilo i znatno brže i kvalitetnije analize i testiranja. Ovdje predvodi laboratorij za mikrobiologiju, koji je zahvaljujući opremljenosti i stručnim kadrovima među vodećima u Hrvatskoj. Preko 170.000 uzoraka godišnje odrađujemo. Jedan dio iz tog broja se izdvaja na Klinički bolnički centar Osijek. Dakle, on kompletno, sva usluga mikrobiološka usmjerena prema bolnici i radimo vrlo sofisticirane pretrage iz područja molekularne dijagnostike, iz područja serologije i tuberkuloze za sve županije koje nas okružuju do Virovitice, odnosno praktički do Zagreba. No Zavod za javno zdravstvo još uvijek ima problema s prostorom, te se nastoji iznaći rješenje kako bi se u cijelosti preselio u novi objekt u Drinskoj ulici. U samom zavodu nadaju se kako će se to dogoditi u sljedećih 1 do 3 dana.